student, moje učenice srednje škole Jastrebarsko, započinjemo promociju ove moje četvrte zbirke Pitaću Hamurabija. Moram samo naglasiti ovako još neformalno da je Sara multitalentirana učenica koja je ujedno sudjelovala i na međunarodnom natjecanju iz fizike u Pakistanu, tako da pored ovoga što svira, izvrsno rješava i neke druge probleme. Pa krećemo redom sa predstavljanjem. Evo nekoliko riječi o samom nastajanju zbirke. Reći će predstavnik i nakladnik kuće Jesenski Turk Mišo Nedašmić. Dobro jutro svima. Napisao mi je drago što u takvom broju ste već došli ovo rano kišno subotnje jutro. A veliko mi je zadovoljstvo sjediti sa svojom autoricom, ali i urednicom, još dvije zbirke poezije koje su izašle i nepunih mjesec dana. A i naravno da će još tu riječ govoriti također sve moji autori, urednici, recenzenti. Tako da mi je jako veliko zadovoljstvo da ću prisustvovati ovom događaju i naravno njenoj sada, njenoj četvrtoj zbirci, ali prvoj u izdanju nakon Jesenski Tur. Postavljam vas stvarno, ostavljam mikrofone u rukama ljudi koji će vam stvarno moći uljepšati ovo jutro uz poetiku naše Barbare. Evo prije nego što krenemo sa samim riječima nešto o zbirci, što će govoriti zapravo moj urednik Tin Lemac i moja prijateljica i književnica Marina Katinić, o čemu ćete imati krenut ćemo sa pjesmama, pa ćemo zamoliti Raleta da krene s prvom pjesmom. Autoportret. Vučem velebit, u njemu gorostasne posteljice s djecom i bahino bedro pored bukve. Vidi kato, već me se boje, zatrubi kuća od pepela i kupusa i palente što se slijevan iz usta, kao potok pod odnuvna, pun mi je hurića. U njeme tri sestre teku, hvataju krompirove zlatice, rukama prebiru po zrnima grožđa i krunice. Fanfare iz Ogadenske pustinje iskašljavaju afričku krv. Ulomak pisma iz Abesinije je ostao kao otisak crne udovice na bijelom obrisu čovjeka koji nikada nije podigao glas. Potpisujem svoje postojanje tražeći izdajnike sve dok se ne sjetim sebe. Samo trenutak, mislim da nekom je ostao mobitel u panel, pa da to probamo utišati. Nije tu žepnimo, preso kutu. Izbaci uljeza. Bila je večer i još jedan pokušaj mirenja s nestajanjem. Razgibani kipovi ljudskih tijela marširali su amsterdamskim ulicama. Umjetnost je umirala na Snapchatu. Rijksmuseum u zlatnom dobu nizozemske kolonizacije pokušavao je improvizirati želju neumiriće potrebe za postojanom slikom. Ispred kuće Ane Frank netko je prodavao ulaznice. Njezina se smrt sad može naplatiti i online. Linija čovjek, drugi čovjek prekida se nebrojeno puta. Trgovačka ulica, Albert Kapistar, kupuje šarenilo dovoljno brzo da se spasi. Neurotično siromaštvo duhovnih vilenjaka kojima neprestano nestaje strasti u pogledu. Tvoj je život bio brzina kojom će te netko zaboraviti, izgovorim, vrteći se u kotačima bicikla, izgubljena u tuđini, neprestano izbacujući uljeza. Dobar dan prije svega. Susret. Jučer smo 3 sata sjedili i razgovarali o predstavama. Čaše su i dalje bile staklene, a vrijeme nevjerojatno maglovito. Oprostite, mogu li proći? Zaustavila bi nas rečenica. On je nastavio govoriti o smrti njegova oca. Izgovarao je to tako toplo. Znate,
Moj otac ne može obući zimski kaput, a van je hladno. Razlagao je kako je radnja negacija onoga što govorimo. I tad od nekud začujem, oprostite, mogu li proći? Mislite, kroz dušu, dočepam pretpostavkom, ali ne rekao ništa. Bio je to dan kad ti padnu na pamet i srce, i jezik, i uho, pa počinješ zaboravljati one koji su svoju nemoć zaugrnuli ideologijom. Jutros moram urediti svoju sentimentalnost. Hoćete li mi dopustiti da prođem kroz vas kao duh u ovom kolopletu slučajnih susreta, gnjaveći vas svojim sjećanjem samo zato što je vaše strpljenje dovoljno veliko da se prelije u zakon spojenih posuda. Tamo gdje nitko nikome ne mora govoriti. Oprostite, mogu li proći? Hoćete li i vidite li i vi ovo nevjerojatno maglovito vrijeme puno vodenih kapljica? Dobar dan. Nalazimo se u getu lutaka. Gospodaru, dozvolite mi služiti vašoj veličanstvenoj obijesti. Uzgajat ćemo ljudsko srce koje će spremno podizati teret vlastita siromaštva. I spremno ćemo napasti slabosti kršitelja vaših zakona, nedoraslih volji vaše tvrdoglave čestitosti. Pa ćemo učitati kako je divno biti poslušan i kako je divno snivati snove nesposobnih. Plješćemo zajedno, gospodaru. Udruga Flauta ulagala je neprekidan trud u uspješan ples lutaka. Zajedno ćemo pronaći nadimke za sve figure nadolazećih pokreta. A ako nas, ne daj Bože, u tome svemu bude kočila neka mizantropska kornjača, lepršavo ćemo izbaciti tu njenu poremećenu rotaciju. Skrenimo, gospodaru, toliko daleko, pamteći osobno našu dobronamjernost. U zadnjem redu Držić pjeva. Što se ima, to se dava. A tko sve dava, nek dava. Ako srce dava, svega sebe dava. Pa rodoslovno stavo iznovale mi budilo dah. Sretati vlastiti osjećaj. Neshvatljivo navijati za njega. Znam ga. Čuvao me. I kad sam prelazila York Street u Twickenhamu. Evo ga, prolazi kroz mene. Ne vozim, hodam, ne pazim. Tražim omekšivač za ljude. Nesvjesno stajem poput gospođe Dalevej. Senzibilna golfica. Radnja se rastače, dišem. Šokirana sam pandemijom automobila. U svim kratkim sadržajima teksta nema adrese koje bih se trebala odmoriti. Osjećaj brendu svijesti potrošača. Netko će prodati svoj roman za njega. Poezije, čujemo se dobro. Jesa, dobro. Evo, ovo je već četvrta zbirka i meni je drago da sam evo bio urednik i četvrte zbirke i da pratim zapravo razvoj Barbarine poezije od samih početaka do sada i toga će biti još jako puno. I da smo se evo prije jedno 5 godina sastali ovdje kad smo prvu zbirku promovirali, Grizan, koja je, molim, bolje. Da smo, dobro, bolje je puno. Da smo se sastali, znači, prije jedno 5 godina i koji mjesec kad smo promovirali zbirku Grizem, nakon Grizem je bila, znači, mislim da sam vidjela Izvan zemaljca, nakon toga Pandorina kutija na rasprodaj i sada je Tito čuha Murabija. I zanimljivo je da je od prve zbirke već na neki način taj poetski koncept koji je kod Barbare prisutan, on je već bio onako zadan, recimo, u prvoj zbirci, ali ono što je važno, važno je da se iz zbirke u zbirku ugrađuju pomaci u samom i u konceptu, ali i u samom, znači, shvaćanju poezije, pisanju poezije, da ta poezija napreduje sve više i više. S jedne strane ću govoriti malo o ovome da je ova zbirka jedan možda
nije još iskorak iz onoga što je prethodno, već zapravo veliki napredak koji je ostvaren i koja možda bude jednom kada ih bude bilo više, ne možemo to suditi iz ovog trenutka, bila prijelomna, znači, zbirka u onom gledanju, razvojnom gledanju na Barbarinu poeziju. Prije svega, znači, pitaću Hamurabija. Svi znamo i svi koji Barbaru čitamo, pratimo, jer evo ona svoje pjesme objavljuje i na Facebooku i diže tolike zbirke i stvarno ovoga, radi jako puno na tom području. Znamo svi da stihovi njezini uvijek plijene tim raznim motivima iz kulture, civilizacije, i svega zapravo svih različitih stvari koje nas okružuju, znači ta polidiskurzivnost, interdiskurzivnost, ako bi se reklo, suvremenim teorijskim jezikom. Ovdje je sada Hamurabi, pitanje Hamurabija. Hamurabi zapravo kao jedan koji je donio među prvim zakonicima, jel, u Akadu, među prvim zakonicima svijeta, no zanimljivo da se upotrebljava se na ovoj razini mitologema, znači kroz to neko simboličko značenje dobivamo zapravo prvi okvir zbirke, a to je pitanje, znači, pitaću Hamurabija, pitaću zakon, jel, pitaću nešto što je zakon nešto što je ljudsko, i onda se tu zapravo postavlja pitanje odnos onoga što zakon nosi i što zapravo čovjek jest i što čovjek može dati i što svijet može dati i na kraju krajeva kako možemo uspostaviti odnos između onoga što je na neki način svijet u svim svojim tematskim inačicama i što zapravo zakon kao takav nudi. To je zapravo vrlo ambiciozno, jer tako postaviti stvari je ambiciozno i provesti to kroz tri ciklusa koja su koherentna što se tiče i poetskog koncepta, ali i broja pjesama i znači opsega i svega ostaloga. I Barbara je sad znači krenula ovdje upravo na to propitivanje odnosa čovjeka na neki način i svega što je u njegovoj ingerenciji, odnosa onoga što je zakonski zadano i koliko možemo iskoračiti zapravo iz tog nekog okvira i na koji način se tu postaviti. S obzirom na širinu te teme, ona je naravno obuhvatila znači jedan dobar dio, a i kako svaka njezina zbirka, što mi je posebno drago, je upravo i poetska knjiga, znači vrlo koherentna, kohezivna, znači i čitamo je kao poetsku knjigu, znači ne kao izabrane pjesme koje smo eto u nekom periodu skupili i sastavili pod nekakvu knjigu, pod neki zajednički nazivnik, već jedna koherentna knjiga sa koherentnim konceptom, što je zapravo velika stvar, jer ono ispada da kad se kaže poetska knjiga zbirka poezije da je to nekako terminološko cjepidlačenje, ali zapravo nije, jer je riječ o tome da poetsku knjigu nije jednostavno napisati jer unaprijed smisliti koncept i probati biti dosljedan je puno teže nego pjesme iz nekog perioda ili ciklusa samo sabrati i ukoričiti. E sad, što se tiče samih ciklusa, evo to bi se morao malo i podsjetiti s obzirom na ovaj da ima već vremena od tog pogovora. Znači, prije svega, zanimljivo je da su samo sekundu, kod biografija divljine i kokoši pjevaju i hormonija. Ovo je recimo zanimljivo. Zanimljivo je kako se ide iz jednog u drugi ciklus i kako je zapravo ova hormonija, ovaj neologizam, kako se tu recimo pojavljuju stvari, znači kako se pjesme gledaju kroz recimo ovdje, kako pišem, da ljudska jednakinja zapretena zakonom, pokušava izmaknuti i traži identiteta od rješenja i potpunu slobodu. Znači, to je ciklus koji je išao, znači, propitivanje prvo zakona, zakonskih okvira, što čovjek se može i na kraju zapravo ta potpuna sloboda i koliko je to moguće ili nije moguće. Ono što sam htio reći, premda ovdje ima, naravno, jako puno detalja i drago mi je što su Režeta Medovski i Robert Medovski izabrali upravo pjesme koje su, mislim, podatne za recitiranje, ali koje svjedoče o dvije zapravo Barbarine nekakve poetske preokupacije. S jedne strane je taj manirizam, hipermanirizam, što bi rekli neke kritike govore, to je to pjesništvo nove končetoznosti, znači taj novi zapravo suvremeni končeto, jel? To je ova pjesma Izbaci uljeza, ona je izrazito polidiskurzivna, izrazito znači, končetozna, a s druge strane, recimo, Robert je recitirao ovu pjesmu i susjetim zadnjem redu, koja malo je na neki način smanjila taj aspekt i išla prema onoj refleksivnosti koja je kod Barbare isto vrlo zanimljiva i to je, recimo, onaj jedan
dio koji je dosta složen nekad u čitanju njezine poezije, da možemo da probamo doprijeti ispod toga do tih nekih refleksija i do nekakvih ideja temeljnih koje nju zapravo preokupiraju i tako dalje. Ono što mi se čini ovdje da se dogodilo, a možda ću potvrdu za to dobiti u sljedećoj zbirci, a dati nagovještaj je nekad malo i nezahvalno, kao i dati dijagnozu poetskog tipa, naravno, je činjenica da taj manieristički dio, koncertozni dio, da on na neki način malo u ovoj zbirci se smanjuje, a da refleksivnost zapravo je počela se više i više prevladavati. Da se na neki način na uštrb toga počinje događati ova druga situacija. To je naravno, mislim, dobro i to će se razviti vjerojatno kasnije kroz njezine kasnije zbirke. Zašto kažem dobro? Zato što nekad nas previše taj koncertistički pristup odvodi u nekakve virtuozne igre, u nešto što zapravo postane hermetizam jezični, što nekada je dosta teško probiti. I onda je situacija takva da ako se previše razvija taj smjer, da se može dogoditi jedna zapravo automanirizacija, jedan vid, znači automanirizma, hermetizma i zapravo nečega što nije tako lako probiti, što onda zapravo poezija onda gubi na tom poetičkom aspektu, ide više prema retoričkom, znači pretvara se u poetsku retoriku, gubi znači ono što je i poezis i ono što zapravo poeziju čini. Tako da je ova zbirka mi se čini prijelomna i da se tu zapravo ta poetika i njezin poetski koncept tu počeo, utemeljio se i formira se kao takav, tako da očekamo sljedeće zbirke i vidjet ćemo kako će se razvijati i poezija i sam koncept. Evo, hvala puno. Imate se još kasnije dodatno zahvaliti, divno imati čovjeka koji prati ovako vaš rad pored svega i stručno i emotivno i prijateljski, nekoga takav autoritet profesora s fakulteta, šta da kažem, hvala ti još jednom, a dodatno ću te nakititi kasnije još sad ćete imati priliku čuti Loren Stunju, moju učenicu, koja će nam, evo,
evo pjesmu će nam kazivati Ivanka Blažević-Kiš, koja je ujedno ilustratorica moje zbirke, pa ćete imati priliku vidjeti, ovdje iza mene se nalazi taj famozni Hamurabi, koji je Ivanka izradila i eto meni poklonila, što mi je bila iznimna čast. Hvala. Dan svima, evo moram reći nekoliko riječi. Budući da sam evo radila tog Hamurabija kako sam ga ja zamislila, napravila sam ga negdje do pola, što kažem kompliciranom tehnikom, i onda sam pitala Barbaru jel ti se sviđa, mislim ono da ne radim dalje. Rekla je da da i evo nastao je Hamurabi. Ali to mi je sad nekako u drugom planu. Ono što mi je u prvom planu, kad otvorite zbirku, pa onda jedna stranica, pa druga, pa treća, pa tamo piše posveta prijateljicama Antoni Valković i meni. U životu mi nitko nije posvetio knjigu, a radim u knjižnici 37 godina, puno toga sam prošla i, i evo još se ne snalazim, ali u svakom slučaju mogu reći puno hvala bar, a dojmovi kasnije će doći. Evo, to je ukratko to i dobila sam zadatak, dvije pjesme, Milko, molim pratnju. Uho. Monologom i kičastim tonom Hamurabi pozva podanika. Zaokupljen stvaranjem trezvene ideje objašnjava. Ako rob napadne gospodara, treba mu odsjeći uho. Začuje to Van Gogh, pa odsjeće sebi uho. Netko čitavo vrijeme govori da mu je to učinio Paul Gauguin. Jednom, kad više njime nije mogao vladati. Uho, uho, treba maknuti uho. Jedino ću tako jednog dana nešto dobro učiniti. Smiju mu se. On sve manje čuje druge, sve više čuje sebe. Ustaje kao živi suncokret, neprestano ponavljajući kako je teško biti jednostavan. I jedna, evo, izuzetno meni draga, pa zapravo drage su mi sve Barbarine pjesme, ima nekih dražih. Jedna je, ovo je jedna od tih. Iscurilo je vrijeme. U tvojoj utrobi moje tijelo. U rukama ti bojice i platno. Kad si me dotakla, pretvorila sam se u tvoju sliku. Nosila si me susjedima, livadama, pokazivala mi puteve i šumu zarobljenih stvorenja, spašavala od mraka, što bi se probijao kao muškarac koji oduzima nevinost. Trebalo je iznova moći osjetiti svijet, kao nelagoda tampona, jer svijeta nema bez krvi. Curilo je vrijeme u mojoj utrobi tvoje tijelo. Evo ovaj pjesmova znala što znači me pogodi, posjećam na moje pokojne mami koje mi je mirna, nadam se da je tu neki s nama. Dalje će pjesme čitati Antonija Vlahović, moja divna lektorica, prijateljica, stup, srodna duša i šta sam ja. Hvala ti toliko. Kako će vam te novo? Dobar dan svima. A moram ja sad neke emocije podijeliti, sad mi je malo teško nakon ove pjesme, to su neke emocije koje Barbi i ja dijelimo. Evo, ja uglavnom osjećam veliku radost. Jako se veselim svemu što Barbara radi. Mislim da radi jedan izniman i umjetnički književni posao i stvarno godinama uživam u tome i pratim je. I to je stvarno jedan onako intrigantan umjetnički užitak, baš super radosno. A s druge strane osjećam duboku zahvalnost zbog tog prijateljstva.
Zbog toga što je većina stihova u ovoj prethodnim zbirkama zajedno proživljena, zato što se nekako zajedno veselimo, radujemo, tugujemo i pričamo o tim stvarima i teško mi sad nakon ove pjesme, ajde neću to gledat, bar. Hvala tebi. Lica. Živo sam mogla zamisliti svaki dio tijela. Ljepljive prste koji su kao na filmu ili nekoj vrećici za kupovinu odavali primjerke uskovitlane žudnje. Zgodno je bilo pomisliti da jagodice prstiju naglo prelaze na jagodice lica. Uranjujući švrstinu dodira tekućeg tonika i bijele vatice za čišćenje. Može li se lice ikada dovoljno očistiti? Kliznem nizvodno, pokušavajući doskočiti gospodinu toniku i još jednoj kozmetičkoj disciplini od koje žena biva prokožena. Moje se tijelo daljnim raspadanjem rasporedilo u nekoliko žena. Jednoj sam dala nogu, drugoj popunila jetru s gužvanim jezikom. Oko mi je zapelo za leću u želucu moje prijateljice koja se već dugo zdravo hrani. U želucu čovjek može najbolje vidjeti revoluciju i dobro znati kad mu je dosta. Iznenada prestati razmišljati i samo djelovati. Minutu zalaganje nije gotovo. Nikada ne znaš u kojem nas licu najviše ima. Zar ne? Dragi moj rode, narode, što budno čekaš dolazak onoga koji će i tebi jednom očistiti lice. E sad možete. Kameno je doba. Nastajao si, prijatelju, u višestrukoj sporosti. Kao živući duh vode odlomljen od stijene. Kameno je doba. Starost se procijenjuje refleksima. Istražujem ruku što razmišlja dok piše. Prepoznajem te, prijatelju, jetro, jer kameno je doba. Ne ostavljaj me neotriježnjenu. Pročisti mi misli, oslobodi me od kipa slobode. Da uhvatim radost dok znam što tražim. Ako orlovi ili crvi ženetinu izjedu, zaoblije ponovno. Sasuši joj krv. Nek misli kako nježnost ne može iscuriti. I za kraj ovog ženskog dijela čitanja će vas Elizabeta Hrstić. Dobar dan svima. Ja ću u uvodu biti vrlo kratka, nadam se efektna. Kad bi ova Barbarina zbirka Pivečku Hamurabija imala svoj podnaslov, bio bi to naslov pjesme koju ću sad prvo pročitati. Stavim oči. Čovjek stane samo u čovjeka. Barbarin moto, light motiv zbirke, a bit ću hrabra pa ću reći možda životno svjetonazor. Dakle, čovjek stane samo u čovjeka. Ne postoji razlog zbog kojeg se voli, jer razlozi su samoznatiželja, jastvo, odbjegla nelagoda. Kad te čovjek zaboravi voljeti, počinje se nadati kako si lošiji od onih koje voli. Ah,
rata obična diskvalifikacija kojom se treba ustrijeliti bliskost nadolazećih bića što postaju teret vremenom. A što je vrijeme nego izbezumljena ljubav, dragi čovječe, to vrijeme od kojeg smo se odmakli. A što su uvrede, laži, ravnodušnost, nego samo tehnički razlozi isprike vlastite neosjetljivosti. Pa zar postoji razlog zbog kojeg se voli, zbog kojeg je pristojno voljeti, onako građanski dopadljivo? Svi bi već davno studirali emocionalistiku kad bi ona bila isplativa. Svi mi duboko znamo kako se ljubav ne može isplatiti, kao što se čovjeka i ne može zaboraviti voljeti. Čovjek stane samo u čovjeka. A ako se iz njega makne, gdje će onda biti? Nebo u rukama. Grad postaje selo, a knjige iz polja sporo niču, kao i brkovi na mladom pastiru što stadom pokušava vladati, kao žicom ili ogradom, nespreman kao napeta puška bez zvuka. Zemlja izvija kao trnje kroz koje se treba probiti, a propast se uvlači kao mlada djevojka u krevet, vukući plahtu za sobom. Grad pun napajanih jabuka ostaje kao prazna zbornica u kojoj nikome više nije važno zašto gale Jonathan Livingston govori kako nebo nije ni mjesto, ni vrijeme, već je nebo savršeno, to nebo u kojem potraga za znanjem gubi granice. Treba još misliti grudima i primiti nebo u ruke i nikada ne zaboraviti onoga koji nas je naučio čitati. Posebno mi je drago da su upravo ovu moju poeziju čitali moji divni prijatelji i ona, evo, tako poprima nekakav prizvuk poseban prilikom čitanja i meni, a nadam se ode. Tu je još jedna moja jako posebna mentorica, motivatorica, prijateljica, osoba koja mi je toliko pomogla u stvaranju, ja, Marina Katinić-Plejić, koja će sada nastaviti govoriti o samoj zbirci. Ali prethodno, prije toga, prije Marine, imat ćemo priliku poslušati još jednom Milka Kiša. Duboko
Niže i niže. Na cesti uzaludni ljudi ostaju u nerazriješenoj radnji, nadajući se kako će Ezop zabilježiti basnu o virusu i vuku, opisati čopor što zavija bez sluha i vidjeti dizajniranu samoću u danima kad se ljudska i životinska dlaka lako razlikuju po frizuri. Hoće li netko podići glavu i dugo, dugo gledati sva stvorenja u oči i stvarati emociju i dugo, dugo misliti da su stanice mjesta na kojima najslabiji ulaze prvi? Evo, Barbara je najavila ovu zbirku Pitat ću Hamurabija kao zbirku pjesama koja se prvenstveno bavi propitivanjem pravde, ljudske povijesne pravde u liku zakonodavca Hamurabija. Međutim, ja bih rekla da ovu zbirku možemo shvatiti kao četvrti dio njezine tetralogije. Ako malo bolje pogledate, prva tri nastavka, da tako kažem, Grizem, mislim da sam vidjela Izvanzemaljca i Pandorina kutija na rasprodaj, zapravo su prva tri dijela koja se dovršavaju u ovom četvrtom, Pitat ću Hamurabija, jer zapravo tema pravde, zakona, suda, oprosta, to su teme kojima se Barbara bavi i u prijašnjim svojim zbirkama. I ja, meni se čini čak da je možda tema pravde ravnopravna u ovoj zbirci temi identiteta i temi odnosa, jer evo, sačinjeni smo od odnosa. Svaka Barbarina zbirka na neki način ima istu strukturu, dakle to je jedna dijalektička trijada. U prvom dijelu dominira pitanje tko sam ja. I zato se ovaj prvi dio i zove biografija divljine. Dakle, ovdje... Ne čujete, Marina, kaže. Ja se vidim, ne vidim. Idemo sad bolje. Aha, moram blizu. Dakle, svaka zbirka Barbarina, pa tako i ova, ima oblik jedne trijade. Prvi dio preispituje pitanje identiteta. Dakle, glavno je pitanje tko sam ja. Odgovor je biografija divljine, tako se zove ovaj prvi dio, gdje zapravo autorica proučava ono divlje u sebi, odnosno lirska junakinja. Odgovor na pitanje tko sam ja, ja sam koloplet odnosa. Dakle, moje rodoslovno stablo, moja osobna povijest, moja divljina, progovara o ovom prvom dijelu. Drugi dio bavi se onim što Barbara voli opisati kao ono na što se nikada neću naviknuti. Dakle, zašto pišem? Zato što se na neke stvari nikada neću naviknuti. Tu ona zapravo ulazi duboko u nakarade ovoga suvremenog svijeta, pa govori o političkoj korektnosti, ovoj mobitel zombifikaciji u tramvajima, otuđenju, formalizmu u međuljudskim odnosima, površnosti, konzumerizmu. Dakle, od svemu onome što je smeta i što nikako ne može prihvatiti. Taj drugi dio se zove Kokoši pjevaju. Dakle, da, svatko može pjevati, ali hoće li zvučati kao kokoš ili kao ptica pjevica, to je sad drugo pitanje.
I treći dio zove se Harmonija. I odgovor zapravo na pitanje o čemu se radi je u onom stihu kad kaže kad harmonija postane harmonija. Dakle, harmonija je nesklad. Pod utjecajem hormona međuljudski odnosi dolaze u neko čudno stanje nerazumijevanja. Zapravo, taj irski ja je odvojen od sebe, od svijeta, od drugih i traga za nekakvim skladom. Evo, pročitao je netko, mislim Ivanka, treba misliti grudima, dakle, zaobliti ponovo. Tražimo sklad, tražimo to nekako ishodišno jedinstvo sa sobom, sa svijetom, u konačnici i s Bogom. Struktura svih Barbarinih pjesama je zanimljiva jer je, ja ju zovem grozdasta, grozdolita. Dakle, radi se o grozdovima stihova, od jedno 3, 4, 5 stihova. U prvome grozdu uvijek lirska junakinja zapravo javljuje temu, baca rukavicu u lice, nudi jedan motiv koji onda dalje razbija u idućim grozdovima da bi u posljednjem grozdu najčešće poentirala ili u nekom aforizmu ili nekim retoričkim pitanjem i tako poslala jednu snažnu poruku. Barbarina poruka je da trebamo opraštati, kaže, moja poruka je oprost. Međutim, oprosta nema bez grijeha, a grijeha nema bez moralnog zakona. Tako da na kraju zapravo kad sve to pročitam, meni se nametnulo jedno protukantovsko pitanje, a to je vidi li ona koja govori, dakle taj lirski glas u pjesmi, vidi li sebe i vidi li svijet dobro, onakvim kakvi jesu, ili je ona samo postala Hamurabi i onda zapravo prosuđuje ona sama što bi trebalo biti i kako bi trebalo biti. Hamurabi, ovaj koji ga vidite u ovom tkanom liku na ovoj slici, je zapravo na stupu na kojem je prikazan prima moralni zakonik iz ruku Boga Sunca Šamaša. Dakle, Hamurabi je taj koji nije sam izmislio moralni zakon, nego je on prethodio, on je utkan u temelje svijeta. Barbarina zbirka je izvrsna, ali nije lagana. To znaju svi koji su ikada čitali. Dakle, neke pjesme su vrlo hermetične. To je ujedno najveća slabost, ali najveća vrlina njezina pisma. Pjesme dozivaju čitatelja koji je hrabar, koji je misao, koji se usuđuje gonetati duboka značenja koja su uvijek u obliku neke šifre dana. Zapravo rekla bih da interpretacija i razumijevanje Barbarinih pjesama pokazuju se tek kad odustanemo od onoga što je eksplicitno rečeno i kad se upustimo u iščitavanje onoga što nije rečeno, onoga između redaka. Silna čestica, evo, leptirasta pluća, čuli smo, neurušiva dvorac, neurušiva tvrđava, mizantropska kornjača, dakle spaja nespojivo. To su neki spojevi koji su mogući uistinu samo u poeziji. I što na kraju reći nego da je ključ možda za čitanje cijele zbirke u pjesmi Tko pužu govori. Ja ću pročitati tu pjesmu, onda ću još nešto reći za kraj. Tko pužu govori? Među nama je život dovoljno umišljen. Nudi nam gadosti, hirovito, prijeti nam zvonjavom neukusa. Veže jezik svjedoku. A od čega se limun žuti, pas umiljava? Tko pužu govori? Stižeš. Općenito govoriti o svijetu jednako je opasno kao i ne pitati se kome služi naša ruka. A da bismo počeli živjeti, život moramo zavoljeti. Dakle, da bi taj sklad između divljine i bliskosti bio moguć, da bismo na kraju došli do tog zaobljenja svoga bitka, mora se dogoditi nešto što nadilazi ljudsku logiku, mora se dogoditi paradoks, a to je zaobliti ponovo. Dakle, novo stvaranje, preobražaj, stvaranje novoga srca i iskupljivanje bezakonja. Evo, to može samo onaj koji pužu govori, a to je naravno Bog. Evo, s time bih završila. Barbara, hvala ti što si nam podarila još jednu zbirku pjesama
dobila si jutros ime ona koja govori, ili možda ptica koja govori. Dakle, nisi ni bit koji sjedi, ni ovo koji pleše, nego si ptica koja govori. Hvala ti na tome. Hvala na vidim interpretaciji, ona je to vrlo detaljno iščitala, evo, kao kažem, tim. Čak slijedi njezina kritika u poeziji, tako da će ljudi imati prilike i to pročitati. A sad se već lagano i približavamo kraju, prije toga ćete imati prilike poslušati još jednu izvedbu Loren Zdunje, a onda moja zadnja riječ i sud. Tako sam i ja nakinđurila, evo sve i svašta, ali htjela dovesti i glas i srca. Prije samog kraja zahvala i tako redom, pročitat ću jednu moju onako poprilično ironičnu pjesmu. Sve, znate da je ipak i politika, pa ću se ja s vama pokušati dogovoriti oko ljubavi. Da se volimo, to se sve može dogovoriti. Znači ovako, dogovorit ćemo se, to ljudi što ih vidim sjede zajedno i dogovaraju ljubav. Meni ovoliko, tebi onoliko, njima više, ono manje, njoj dosta, svakom premalo, uredi mi želju, dovikne žena štrajkom mirnoće, mlateći inteligencijom, epohalno zavoljivo. Do nje, bez ikakve bezvoljnosti, isti takav muškarac, ošamućen pameću. Moralno skockan, nesmetano nastavlja istim tonom. Osmišljeni pogledi nosili su sentimentalno prisjećanje na dane koji su ih kasnije povezivali. Kad bi uzimali izgovore i čaše, nazdravljali skandalozne praznini, profesionalno hineći slučajnost, koje bi se i prorok Orwell dobro začudio, te nastavio govoreći: a sad, zamislite čizmu koja stoji na ljudskom licu za ovom. I sad zamislite vas i mene, kako se dogovaramo, kako nam sve to izgleda potpuno kriminalno smiješno. Sam kraj reče ako život je ili tragedija, ako sve doživljavamo ovako sentimentalno ko mi pjesnice, ili komedija, ako se mi pomaknemo, mi nekad znamo biti pomaknuti u svakom smislu i svi mi. Dakle, mislim da prvenstveno je ovo zanimljivo. Mi smo ovdje iznijeli nekakve svoje emocije, što je možda mudro, možda nije. Sad gledajte, artikulirati, govoriti o emocijama možete isključivo na ovakvim susretima. Inače izgledaš malo neobično. Kad ja dođem u svoj razred ili u zbornicu, pa onda puna dojmova i svega zvuči malo povećano. Zato je bolje ovako dostojanstveno nastaviti govoriti. Pa ću dostojanstveno reći hvala svima što ste došli u ovolikom broju.
divno je ovaj, vas vidjeti zajedno. Ja se moram evo izdvojiti jednu osobu koja mi je posebno bitno da je ovdje, a to je moja predivna teta, teta Manda, koja mi je zapravo zamjenska i majka i sestra i sve, i koja je bila od mene od malih nogu, koja mi je i uzor, koja je primjer svega što sam ja htjela biti. Bila mi je strašno lijepa kad sam bila mala i najpametnija. Ovaj, tako teto, hvala tebi Barbariku što ste mi došli. A sad redom svima vama, ovaj, neki su se ljudi naravno ispričali, krenut ćemo redom. Hvala još jednom Miši, bez kojeg ovog svega ne bi bilo. To je zaista imao sluha i ovaj, učinio da ova knjiga zaživi. Mišo, hvala još jednom. Hvala mom divnom uredniku Dinu Lemcu koji je bio uz mene, prepoznavao da je to nešto što kao imam u sebi, ovaj, pa je blagoslivio. Hvala moje majci, moje poezije Marini Katinić Blečbi, prijateljici, bez koje danas možda ne bih ni pisala da mi nije dala ono zeleno svjetlo. Hvala Antoniji Vlahović na lektoriranju, ovaj, i prijateljovanju cjeloživotnom, bez koje vjerojatno puno toga u životu ne bih bila ni proživjela. Hvala Ivanki Blažević-Kiš koja me toliko daje snagu i pomaže mi da ovu svakodnevnicu osmislim u nekom još kreativnijem svjetlu. Hvala Robiju, hvala Raletu, hvala Eli koji su mi ovaj, čitali ovaj, stihove i što eto, razgovaramo, što me trpite. Hvala Milku koji od uvijek od prvog dana prati ovaj moj rad i pomaže mi u svemu. I svima vama koji ste došli i mom kumčetu, naravno, Ani i tako redom. Hvala Marini Šur s kojom sam toliko toga podijelila, koja mi je velika snaga bila ovaj, u stvaranju u ovom vremenu koje je eto, bilo svakako. Hvala svima što ste došli i mojim učenicama još jednom. Što su došle ovdje, Loren i Sunja, bravo, one se sad spremaju, one su maturantice, evo kako sam čula, Loren će studirati strojarstvo, najvjerojatnije Sara fiziku, ovaj, pored svega, svih tih talenata, hvala njihovim roditeljima što su ih ovako lijepo odgojili, hvala mom velikom prijatelju Selim Begoviću i, ovaj, i Paši koji su moji iz studentskih dana prijatelji. Alen je u principu čovjek koji je bio na olimpijadi iz matematike, tako da ima ovdje mozgova. Ovaj, razvalio je, a danas je uspješan informatičar. Meni je neugodno od njih dvoje, ali hvala i vaše djeci. Ovaj. To su vam moji veliki prijatelji ovaj, od studentskih dana. Genijalci, ja sam ih uvijek nazivala. I Alen koji me naučio igrati preferans. I trpio to moje silno neznanje. Godinama tu umarili smo ovaj, još tamo u studentskim danima. Divno je imati moje učenice bivše koje su mi kćeri, Katarina Pregled i Lucija Gorni. Hvala prijateljima ovaj, što su me podržali, moj prijatelj Friganović i ovo koji su došli. Od prvog dana su uz mene, makar ja ne idem na njihove tribine, ovaj, pa sam dobila ovaj. Veliko, veliko hvala Željku Bukljašu i Nikici Krajini koje obožavam i za koje mislim da su fantastični voditelji, jedne od najboljih tribina koja sada slijedi. Oni vjerojatno gledaju na sad kako moraju ići. To su ljudi koji drže ovaj, puno toga u rukama u Zagrebu i svašta divno rade. Hvala Ladi, hvala svima, hvala Dijani Burazer, prijateljima, svima, pusa, volim vas. Bila mi je prilika ako neko otvore, može, ja nemam ovaj svoj baš nešto, pa se čak ovaj tu više donio ovaj knjige. Pa ako neko hoće, neko uzme. Pa ovaj godan dan može.